ovdje su ljudi koji žive od toga. I meni je žao kad u medijima pročitam da je ovo politizacija. I ono što je Plenković rekao, niko ovdje nije došao parazitirati na ovom problemu. Ovdje ljudi žive od toga. I ako ćemo već, i ako ste mediji, zapitajte premijera gdje je otvoren taj natječaj za otkup ovih zdravih svinja koje ovi ljudi ne smiju prodavati, ne smiju platiti. Zbog čega je to dobio samo PIK Vrbovec i Pivac? Pivac koji je prekinio prije 2 do 3 mjeseca ugovore sa svojim dobavljačima i svojim kooperantima. Što će se desiti s takozvanom sirovinom koja mora biti termički obrađena? Da li će to osjetiti građani Hrvatske? Da li će dati tim proizvodima pisati da je to oduzeto od slavonskog seljaka koji je čitav svoj život poklonio toj svojoj poljoprivrednoj proizvodnji? Ja sam predložio da se na tim proizvodima jednostavno nazovu Plenkovićka pečena šunka, Plenkovićka rolana lopatica, Plenkovićka pašteta. Ti proizvodi neće ići u termičku obradu. Te tvrtke dobivaju za 0,80 centi kilu svinjetine. Žive vage. Ta cijena je daleko ispod tržišne cijene. Cijene na svjetskom tržištu. I očigledno je sve ovo napravljeno kako bi Slavonija dodatno klekla. Ja ovdje sam došao dati podršku vama koji se bavite proizvodnjom. Nije bitno uopće čiji sam i da li sam član bilo koje političke stranke. Jer ovome se treba reći ne. Ako je Europska komisija, i to možete zapisati, naredila Hrvatskoj da do kraja ovog mjeseca mora uništiti 50.000 svinja, što će nam vlada, što će nam ministarstvo? Dovoljno je da imamo onda Europsku komisiju. Zašto bi davali ministrici, državnim tajnicima, pomoćnicima ministra i ne znam koliko je zaposleno tamo u ministarstvu plaće? Što će Plenkoviću plaće ako dobivamo naredbu iz Europske unije? To je problem. Problem je što niti jedna stvar koja je vezana za opstanak slavonskog seljaka i Slavonije očigledno ne može proći. I ovo što je rekao kolega iz Paliće, gdje su u Mađarskoj te zabrane? U Zadru ste imali onu divlju svinju na cesti za koju je utvrđeno da je bila zaražena svinjskom kugom. Da li tamo postoje te mjere? I tamo pojedinci, pojedini OPG-ovi imaju proizvodnju. Ali nema nikakve zabrane. Ovdje se zabranjuje. Ja sam pozdravio odluku vlade da nadoknadi štetu za one zaražene, eutanazirane svinje. Na stranu koliko Grlić Radman tu zarađuje. Ali, pobogu ljudi, ovdje imate zdrave svinje koje ne možete. Ne možete trgovati s njima, prodavati, ne možete, postoje i ove kategorije koje je Tomo spominjao. Ne možete jednostavno staviti na tržište, nego morate prodati ovima dvijema tvrtkama. Gdje je taj natječaj raspisan? Jel ga neko vidio? Ovdje se očigledno radi o sustavnom uništavanju sela slavonskog i vas koji se bavite poljoprivrednom proizvodnjom. Jer nakon 2 godine ili godinu dana niko se neće više nastaviti baviti. Mi više nemamo mljekarske farme. Nema ih više. Tako će se desiti i sa svinjogojskim farmama. Ja neću dužiti. Došao sam dati podršku kao čovjek i uvijek ću dati podršku.
ali ovo što se radi, ovo je bezobrazluk, ovo je gore nego što je radila mafija na Siciliji. Ovo je Trnava, tu je blizu Đakovo, Đakovačka katedrala, to nije Corleone na Siciliji. Don Vito bi se zacrvenio na ovakvim, oprostite kad kažem, sranjima koje radi Ministarstvo poljoprivrede i vlada na čelu s Plenkovićem. Imate podršku i hvala vam lijepo. Samo potpuno nek da potporu. Znači, ja sam iz Vukovara, moji su rodom iz Bapske, znači Srijem. Isto prolaze ovo što nažalost prolaze sad Osječko-baranjska županija. Znači, ja osobno sam pokrenio opoziv ministrice ispred moje stranke, dobili smo potporu ostalih zastupnika, kao niti jedan drugi ministar nismo dobili toliko potpisa za opoziv. Zašto? O tome će se raspravljati vjerojatno kroz sljedećih 10 dana u Saboru. Glavni odgovorni za ovakvo širenje afričke svinjske kuge je Ministarstvo poljoprivrede i ministrica Vučković. U trenutku kad se ona pojavila u Posavskim Podgajcima, općina Drenovci, sumnja od samog veterinara 23. lipnja je zapisana da se sumnja na afričku svinjsku kugu. Tek 29. lipnja ministrica donosi prvu odluku koja stupa na snagu 30. lipnja. U tih 7 dana se kuga već počela drastično širiti. Umjesto da je odmah, čim je bila sumnja, Posavske Podgajke izolirala i eutanazirala sve svinje u tom području, ona je pustila i to se počelo širiti. I danas imamo koju situaciju? Imamo preko 1000 zaraženih dvorišta, imamo 3 županije gdje se pojavila svinjska kuga i ministrica, ono što je najgore, prebacuje odgovornost na vas. Znači, krivi su poljoprivrednici i svinjogojci jer se nisu držali biosigurnosnih uvjeta. To je jednostavno nedopustivo. Mladen Pavić, državni tajnik, u više navrata izjavi sljedeće, što je za mene katastrofalno, jer živim ovdje u Slavoniji, kad kaže 2,5%, pa to je mizerna brojka. Mizerna brojka. Možda za tebe živiš negdje tamo u Zagrebu, u uredu. A onaj koji ima 2 brasa i živi od toga, za njega je to cijeli život. Izjavi da je to mizerna brojka. I da kaže da su glavni odgovorni, prvenstveno ljudski faktor, znači svinjogojci, a ne ministarstvo. Imali smo primjer u Andrijaševcima. Na plus 30, 20 brasa ubijenih na šoru stoji, leži. Dostupno svima, nisu ograđeni. Može doći dijete, mačka, pas, žena, bilo tko, čovjek proći, pibriti i proširi dalje. I stoje tako sad, 2-3 vremena, dok dođe kamion agroproteinke da ih odveze. Jel to po nekim standardima veterinarskim? Nije. Predstavnici veterinarske službe govore, pošaljite vojsku da pripomogne u izvlačenju svinja. Da svinje ne stoje tako na ulici, nitko ne reagira. I opet se glavna krivnja prebacuje na seljake, na Slavonce, Baranjce, Srijemce, znači mi smo glavni odgovorni što se afrička svinjska kuga širi. Ja nisam teoretičar zavjere, ali bojim se da je ono što je se pričalo kad smo ulazili u EU, neće biti klanja po dvorištima, se sada ostvaruje na neki drugi način. I ono što je jako bitno spomenuti, oni koji su mogli prodati svoje svinje, prodali su kome? Velikim mesnim industrijama za 0,80 centi, to jest euro 80 centi po kilogramu, još je država donirala 80, ta mesna industrija je dobila, znači, po realno 40% tržište cijene to meso, znači 60% jeftinije. Je li itko od nas u mesnicama osjetio da je to meso jeftinije? Nije nitko. Meso i dalje ima svoju cijenu. Ono, on ništa nije ošlo dolje. Znači, mesna industrija je profitirala, država je potrošila novac, seljaci su uništeni. I posebice ove mjere, što je rekao Tomislav danas. Znači, oni donesu mjeru prije mjesec dana. Koju? Da se do kraja listopada u Vukovarsko-srijemskoj županiji moraju nulta prva, druga poklat sve svinje. I u nekoliko općina u vašoj županiji i u Brodsko-posavskoj. Sada kad vidite to je nemoguće, jer ne mogu klaonice poklati toliki broj svinja, onda donesu odluku, ajmo produži još to mjesec dana. Znači, danas donose novu odluku. Znači, odluke mijenjaju iz dana u dan. Nitko ne zna koje su odluke na snazi. Ono što je još gore, treća, četvrta kategorija, prvenstveno treća, gdje je većina ljudi, znači, drže svinje, ne mogu trgovati sa svinjama. Svinje jedu sami sebe. Svaki dan se stvara gubitak. Znači, ministrica se jednostavno nije snašla. I tražimo njenu ostavku. Jedino način da se počne boriti da dođu kvalitetni ljudi na čelo Ministarstva poljoprivrede. Svaka njoj čast. Ali ona, nažalost, nije sposobna voditi ovo ministarstvo.
Jer što će se dogoditi? Godinu dana zabrane držanja svinja, nulta, prva, druga kategorija. Pa po svim statistikama, 50% ljudi se više neće baviti svinjogojstvom. I ovako je selo već uništeno. Znači, mljekarstvo nam je na koljenima. Sad će uništiti svinjogojstvo. Ajmo da svi za Njemačku i vozi. Mene najviše to boli. Ja imam prijatelja u Bošnjacima, u Gunji, kojima su poklane svinje. Dobit će oni oštetu. A su rekli što? Marijane, mi odošlo za Njemačku. E to je poraz. I to je najveći problem što je ministarstvo napravilo. Uništit će domaću svinjogojstvo, domaću tradiciju. Neki dan su mi kolege iz IDS-a rekli, nema više ni pršuta istarskoga. Zašto? Zato što nema slavonske svinje. Jer oni to uzimaju od nas, pa tamo dime i prodaju. Jer imaju bolju klimu što se tiče toga bure i slično. Znači, uništit će sve autohtono. I onda ćemo biti sretni kad kupujemo meso iz Danske, Argentine, Nizozemske u trgovačkim lancima. Znači, jedini cilj ili ministarstvo nek se pokrene, a ovo što mi tražimo, ministrica mora snositi odgovornost. Ne možete vi snositi odgovornost za to, nego mora ona. Ja sam predlagao i dao amandman na proračun, sad kad je bio rebalans, da se digne, da odštetna cijena ne bude 2 eura po kili žive vage za ubijene svine, nego 2,5 eura i to su odbili. Znači, novci se troše na stotine milijuna eura na neke banalne stvari, a ovdje 10 milijuna eura više ili manje za Slavoniju koja je već na koljenima. Očigledno nikom nije bitno. Ja stvarno ne znam da li je cilj tu Slavoniju uništiti do kraja i nas sve iseliti, pa će doći neki drugi iz daleko azijskih zemalja i živjeti ovdje, a mi ćemo svojim putem. Znači, nebitno koja smo stranka. Mi ovdje živimo. Mi ovdje živimo i cilj je da se borimo da tu i opstanemo. Znači, jedini uvjet s naše strane oporbe, ministrica mora dati ostavku i snositi odgovornost i doći neko kvalitetan ko zna i razumije posao i boriti se protiv afričke svinjske kuge. Ako masa veterinara kaže da ne radi dobro svoj posao, onda ne radi dobro svoj posao. A da ga ne radi, to pokazuje upravo ovo. Znači, danas je svinjska kuga kod vas, za 2-3 tjedna će biti vjerojatno u Bjelovarsku, Bjelovarskoj županiji, ne znam gdje. Ja sam neki dan bio u Rijeci s rođakom koji je ostao tamo za vrijeme rata. I on ima 30 i nešto svinja. On mora poklati po toj naredbi sve do kraja 11. mjeseca. 500 km udaljen od žarišta. Koliko je Mađarska od nas? Zračne linije. 40 km, 50. Kakve su kod njih mjere? Nema mjera. Šta je sad to? Znači, kod nas se kolje sve, ako smo Evropska unija, onda držite se nekog geografskog dijela, nego se držite, ajmo ovdje po Hrvatsku sve uništiti i doviđenja. Znači, ne možemo se s tim složiti. Tako da, evo, ja samo smatram da stvarno trebamo biti jedinstveni u ovoj borbi, bez obzira kojeg političkog predznaka. Ovo je opstanak ili nestanak hrvatskog sela. Hvala vam lijepo.